Poštovani gledaoci, dobro veče. Milan Tegeltija nije podnio ostavku, iako je to danas od njega tražila većina članova Visokog sudskog i tužilačkog vijeća Bosne i Hercegovine. Sve se dešava nakon što je u javnost procurio telefonski razgovor s članicom vijeća Milijanom Buhom, u kojem je uvjerava da će razraditi taktiku imenovanja njene sestre Sanje Čegar na poziciju sutkinje Osnovnog suda u Banjoj Luci. Ja sam u cijelosti rekao da se radi o montiranom audio sadržaju. On nije autentičan, vjerodostojan i zakonit, rekao je Tegeltija. Iskazao je spremnost da, ukoliko je potrebno, ide na poligraf. Nakon sjednice pobjegao je novinarima. To je sve što imam da kažem, hvala vam. Nakon šestosatne sjednice VSTV-a, koja je bila vrlo turbulentna, predsjednik vijeća novinarima je samo pročitao zaključke koje su već imali, a obraćanje nije trajalo ni 3 minute. Pročitao je 3 zaključka. Prvim se ukazuje na štetnost nezakonitog snimanja kojim se narušava sigurnost nosilaca pravosudnih funkcija. Drugi je da se vijeće u ovom trenutku ne može izjasniti o odgovornosti na osnovu medijima objavljenog audio sadržaja, jer se ne može utvrditi njegova autentičnost. Treći je da se poziva predsjednik Tegeltija da razmotri mogućnost podnošenja ostavke. Za sva 3 zaključka Tegeltija je bio za. A treći proizilazi iz većinskih diskusija na savjetu. I onda je potpuno prirodno da na osnovu takvih diskusija ja razmotrim podnošenje ove stavke. Za prvi zaključak bilo je 13 glasova za, drugi 9, i dok je za onaj treći bilo 7 glasova za i toliko protiv. Tokom diskusije Ali Hodžić, dok je trajala rasprava između nje i Tegeltije, istakla je kako je danas zaključila da je predsjednik VSTV-a nemoralan čovjek. Vjerujem da je snimak autentičan. Milijana Buha odlično zna šta je sukob interesa. Zašto bi vi, Milane, s njom se sastajali 4 puta da joj objasnite šta je sukob interesa? S ovim je poljuljan ugled institucije. Evo, spremna sam dati ostavku i ako mi je ostalo godinu do penzije. Ja vas, predsjedniče, molim da podnesete ostavku i ja ću to podržati. Članica Simeunović nakon svoje prve rasprave na sjednici izašla iz sale, što je Tegeltija ocijenio kao disciplinski prekršaj. Ovom prilikom je Simeunović podsjetila kako su joj nuđene druge pozicije da bi odustala od funkcije članice VSTV-a. Kada sam se prijavila za poziciju člana vijeća, ponuđena mi je pozicija glavnog tužioca u Bijeljini, samo da bi odustala od pozicije u vijeću. Nemoralno se trguje pozicijom u pravosuđu i to je prijavljeno u tužilaštvu. U vašem mandatu, gospodine Tegeltija, afere se dešavaju jedna za drugom. Ne znam zašto se osjećate nesigurno u federaciji, ničim nije argumentovano. Kritika na rad prvog čovjeka VSTV-a nisu se libili ni Goran Nezirović, kao ni potpredsjednica VSTV-a Sanela Gorušanović-Butigan. Ona je ocijenila kako je kredibilitet VSTV-a strašno narušen. Na ovoj sjednici, što nije ranije bila praksa, za riječ se javio predstavnik delegacije Evropske unije u BiH i viši pravni savjetnik VSTV-a. Ne može se negirati da je imidž vijeća narušen, ne samo u očima javnosti, već i u očima profesije. Percepcija je vitalna stvar. Situacija u pravosuđu je loša i žalosna je situacija u kojoj se vijeće našlo. Najlogičnije je da Tegeltija odstupi zbog interesa institucije. Na sjednici se moglo zaključiti kako su u odbranu Tegeltije stale Željka Radović, Jadranka Stanišić i Duška Bogojević, dok su Sanela Gorušanović, Butigan, Biljana Simeunović, Selim Karamehić, Goran Nezirović, Berina Alihodžić i Jamila Kunosić pozvali Tegeltiju da podnese ostavku, prije svega iz moralnih razloga i kako bi se spasio kredibilitet Visokog sudskog i tužilačkog vijeća.